Ovih je dana objavljen riblji vodič. Vodič vodi da kako od mora do tanjura. Odgovara na pitanje koja je riba najbolje jelo, ali ne po guštu, već po očuvanju mora. Dobar dan, jedete li ribu? A za ribu? Pa tu i tamo koju privarim. Ide, pomalo. Koju najviše? Pa sada ciple. Projekt provodi WWF Adria, znači WWF je svjetska organizacija za zaštitu prirode, a projekt se provodi u 11 zemalja Europske unije. I fokus projekta je edukacija ljudi da postoji danas problem u ribarstvu općenito na nivou cijelog svijeta i da ljudi sa svojim ispravnim odabirom proizvoda iz ribarstva mogu utjecati na ribolov u cijelom svijetu. O tome se svakako treba povesti računa, a o tome se i vodi računa, s obzirom na zabrane, na lovostaje i tako dalje. WWF ima i svoj vodič koji je izašao prije 2 tjedna, vodič za odabir proizvoda iz ribarstva na stranici kojuribukupiti.org i tamo je vrlo jasno opisano koje su ribe, okej, koje nisu. Naprimjer, možemo dati primjere vrsta koje su jako ugrožene, to su naprimjer jegulja, velike hrskavične ribe, znači kao što su morski psi, raža, morski golubovi. Srta lije su najbolje, s obzirom na ovi koji boli od nečega, jer to je jako zdravo. I na kraju u konačnici preporuka crveno, žuto ili zeleno. Crveno je nemojte izbjegavati tu ribu, žuto dva put razmislite, a zeleno je slobodno konzumirati.